Širac. Ide sad malo Evo policija zove. Mola gospodin. Evo samo sekundu. Samo malo pa onda vi par minuta. Čekaj, ne, samo sad. Pa kad već idem spomenuti. Nema. Daj molim ti pripazi na ovo. Okružena sam. Evo, sad ću ti onda. Samo malo, mogu ja i... Eto, mi smo građani drugog reda. Nepoznata osoba. Da, ljudi slikaju. Ja ti dobro gledam. O selfie, a? Te s obzirom da pretpostavljam da ćete vi voditi ovo kupljenje, upozoravam vas da time možete dovesti u opasnost osobu imovinu, ugroziti sigurnost prometa, narušiti javni red i mir, te isto tako time možete počiniti, potaknuti ili izazvati drugu osobu da počini kazneno djelo koje se progoni po službenoj dužnosti ili prekršaj. Nadam se da ste to primili na znanje. Da li isto pravila vrijede i za Savsku 66? Hvala. Znači, mi smo građani drugog reda. Maci kamera, to smo mi platili tu. Hoće umetu. Ali pravo umro! Ti mjesec plaća Bepa. Možete se samo predstaviti. Želite predstaviti? Zašto ne? Dražen Herović, predsjednik udruge slobodarskih aktivista, dopredsjednica udruge Marijana Mirc. Vi ste bili na obaveznom razgovoru? Da, mi smo bili na obavijesnom razgovoru, tako je. I znači, nakon obavijesnog razgovora jedina poruka može biti znači, da smo mi građani drugoga reda. Mislim, ne znam zašto isto mediji stalno ističu da se tu organizira neki prosvjed protiv branitelja, kada branitelja ima, recimo, i na ovoj strani i na onoj strani. Znači, ovdje na trgu se okupljaju ljudi koji dijele univerzalne vrijednosti kao što su sloboda, jednakost i pravednost, za razliku od one druge strane koje ne vide dalje od nacionalizma, Domovinskog rata i nekih kršćanskih vrijednosti. Hvala. Pa mi ne znamo koliko će se ljudi okupiti, znači iz naše udruge je došlo jedno 4-5, koliko će ostalo ljudi doći ne znam, vidjet ćemo naravno. Pa koliko ja znam planirano je da se ide do Savske. Kolona je zabranjena, ne smijete kolona. Ne, samo smo opomenuti. Ali mislim, mogli ste se uvjeriti znači da nisu isti kriteriji za jednu grupu ljudi i nisu isti kriteriji za drugu grupu ljudi. A osim toga ti prosvjedi se organiziraju među ostalim baš zato da bi se kaže da bi u ovoj zemlji trebali biti svi jednaki, a ne da su neki jednaki. Nikakvi protubraniteljski ili nešto, mislim. I ne znam ja kako je to, zašto niko ne reagira. Znači oni se tamo blokiraju promet u Savskoj, dok mi kad smo se kretali prošli put smo išli pješačkim dijelom. Oni se skrivaju iza nekih 100% invalida Domovinskog rata. Sada su ubacili neki bedem ljubavi koji proziva pokret Okupa i Kreša zašto se ne bori protiv siromašnih, a nisu prozivali ovih 4 nešto mjeseci
te svoje branitelje, šatoraše, zašto se oni ne bore protiv gladnih i zašto se oni ne bore protiv siromašnih. Da vidiš što ću.